Dakle, sve što vidite, svaka primjena za prisutnost, svaka je druga. Znači, zapravo i to ćemo znati trenutka kada možemo nastupati kao što upravo sad postupa naši kolege. Dakle, ne možemo doći u bilo kojem trenutku ako za to nisu ispunjeni određene zakonske ovlasti, znači nisu ispunjeni neki zakonske situacije koje mogu ugrožavati sigurnost bilo osobe, bilo imovine. Isto razloga postoji Policijska akademija i Policijska škola Ivan Stjelović, kako bi zapravo sve naše buduće kolege naučili koje su situacije, koje su trenuci, ali koje su zakonske uvjeti koje moraju biti ispunjeni da upravo mogu naši policajci postupati kao što su koje naše